Sada ću vam pokazati tri slike, a vi mi napišite u komentar šta vi mislite o cijeloj ovoj situaciji i nekoga od vas ću čak izvući i neko će dobiti knjigu kripto ABC-da, tako da svakako prokomentirajte. Opalite like, idemo na prva od tri. Jeste, jeste spremni? Tri slike i onda mi vi recite šta očekujete nakon ovoga, šta bi se moglo događati i u kojem pravcu će se razvijati cijela situacija. Ajmo ovako, slika, slika broj jedan. Slika broj 1 prije 18 sati 12 minuta, 250 milijuna USDC-a na Solani. Došlo je u opticaj. Nakon toga imamo situaciju prije 23 sata i 3 minute, 300 milijuna dolara, 300 milki, 300 milijuna na Algorandu. Pušteno u opticaj. I onda imamo finale slika, slika za kraj, naravno najjača od svih. Prije 2 sata i 17 minuta, jedna milijarda dolara je mintana na, na tronu. Znači, u, u 24 sata jedna milijarda i 500 milijuna dolara ulazi u sustav. Šta vi mislite o tome? Prokomentirajte. Neko ćemo pokloniti knjigu, naravno, koga izvučemo i pogledajte još tu za ostatke. Mi se vidimo uskoro već u idućem videu.